Dakle, Ivan Mladenović je prvi čovjek iz Srbije, prvi Srbin koji je prepješačio Bajkalsko jezero. Podsjećam, uspio je u nevjerovatnom životnom poduhvatu u 20 dana. Prešao je 650 km, u prosjeku preko 30 km dnevnog pješačenja po ledu. Ivan je iz Šida, uspjeli smo da stupimo u kontakt sa njim. Hvala vam mnogo što govorite za Jutarnji program. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Povratak za Srbiju je također bio izazovan i komplikovan. Koliko ste vi putovali do kuće od okončanja podviga? Dugo ste čekali i let za Beograd. 60 sati sam putovao. Po okončanju 31 sat vozom do prvog aerodroma, onda 6,5 sati do Moskve, od Irkutska do Moskve i 3 sata do Beograda. I onda vas dočeka dojava o lažnoj bombi, pa ste opet morali da čekate. U 9 je bio let, a tek smo poleteli u 15 do 7 ujutru. E sad, ono što mene zanima jeste kako i kada ste vi uopšte došli na ideju da prepješačite Bajkalsko jezero? Ja sam 2018. godine krenuo iz Šida biciklom za Peking. I onda sam bio na Bajkalskom jezeru leti. Kupao se, tamo kampovao sam. I onda sam onako, kroz kako bi to izgledalo, kad bi ovo peške prošao i tako mi ostalo. I onda u zadnje 2 godine se ja baš intenzivno spremam, čitam o tome. Teško je bilo zato što to niko nije... Ja jesam prvi Srbin, ali na Balkanu to niko nije prvi prešao. I onda nisam imao informacije da se informišem, nego sam morao da... To su prešli Amerikanci, Kanađani, Nordijci i nisam imao informacije od nekih bližih da saznam... kako da se spremište. I onda sam morao da čitam. I u zadnjih 6 mjeseci nisam ustajao od kompjutera da se informišem i eto, onda mi je ovo... Prošle godine sam hteo, pa sam pomerio, i ove godine sam krenuo. Da, kada kažete, evo, vi ste prva osoba sa Balkana koja se odlučila za tako nešto, dakle niste imali nikog ko bi vam prenio svoja iskustva, odnosno dao savjet. E, sad kada sve to izvažete, da li biste ponovili? Da, ali ne bi išao sam, nego bi išao sa nekim ko bi hteo, pa da sa mnom dobije samopouzdanje, jer ja sam sam prešao, nemam potrebe više, ali kogod bi hteo ponovo da ide, rado bi se pridružio, eto, uz moje neko iskustvo, i ako ta osoba nema nekog samopouzdanja, da mu ja uz moje iskustvo pomognem da pređe. Šta je vama predstavljalo zapravo najveći problem? Je li to vjetar, temperatura? Sa čime ste se vi najviše borili? I da moram da vam zahvalim, hvala vam na ustupljenim fotografijama. Nema na čemu. Pa ja u životu nikad nisam bio duže od par sati na nekom minusu, na ekstremnoj tako i ovo. Prvi put sam 20 dana bio bez ikakvog, znači na otvoreno 20 dana. Temperatura je od minus 22 do, uglavnom su u prosjeku minus 10, 15, ali su noću padale minus 20, minus 22. I najteže tamo je i vetar. Imam osjećaj da je onda i minus 40 kada vetar duva. Ali vetar je maltene stalno i duvo. I što ste radili u takvim situacijama? Pa nema tu ovo... Ja sam sve aplikacije pogasio da ne gledam koliko sam kilometra prešao. Jer tu nema levo, desno. Samo pravo i moraš izaći na cilj. Jako psihički utiče na to. Ja pređem danas 20-30 kilometara, a imam još 500. I onda nisam hteo da gledam, nego samo sam hodao. Nema tu više. Prva 2-3 dana i razmišljaš o nečemu. Posle više... Ja od pola puta više nikog nisam sreo. 7-8 dana nisam imao kontakt sa nikim, nisam imao ni internet, ništa. I nema tu, spremi šator, ustaješ, spremi šator, hodaš uveče, topiš led da bi pio vode, čaj, spavaš i stoje. Svaki dan isto. Dakle, to su te neke unutrašnje, ajde to tako kažemo, borbe i sami sebe ste na neki način motivisali. Šta ste sebi u tim trenucima govorili? Rekli ste da je bilo dana kada uopšte nikoga niste sreli. Šta u onim situacijama kada ste na nekog i sreli, pa kad kažete da ste se odlučili na takav korak, da dolazite iz Srbije? To je i u Rusiji veliki podvig, pogotovo ljudi koji žive tamo u Sibiru, koji su me sretali, čestitali su, govorili su i da sam lud. Jedan čovjek od 80 godina je stvarno bio oduševljen, on 80 godina živi tamo i to njemu nikad nije palo ni na pamet da prođe. I ima turistički ono... Jednu noć hodate iz jednog mesta pa prespavate na ledu, vodi vas vodič, on nam sve pokazuje i izađete na drugo mesto. Ali ovako da vode ture, to nema. S obzirom da ste bili na Bajkalskom jezeru, kao što ste rekli, vozili ste biciklo. Dakle, to je bilo, pretpostavljam, neki ljetni ili proljetni period. Sad ste bili kada je potpuno pod ledom. I kakvo je Bajkalsko jezero? Odnosno, šta je na vas negdje ostavilo najveći utisak? Da li sad kada je pod ledom ili tada kada ste se vozili biciklom? Oni više vole tamo koji žive... kada je pod ledom. Njima je turizam bolji pod ledom, jer tamo ja sam se smrzao kad sam se kupao, ma više od minut nisam mogao i leti da budem tamo koliko je hladna voda. I meni je lepše sad kada je smrzao to nego onako kada sam ja. Bajkalski poduhvat definitivno, i rekli ste, i ja sam malo čas opet pomenula Peking, nije jedini poduhvat u vašem životu. Je li sad ovo što ste uradili negdje najveće što ste do sada uradili? Odnosno, koja država, koji predjeli su negdje na vas ostavili najveći utisak i šta je to što biste ponovo voljeli da ponovite zapravo osim Bajkalskog jezera? Pa, hteo bih ponovno da odem u Mongoliju. Ja kada sam krenuo na putu za Peking, ja sam Mongoliju mogao da pređem za 12 dana, a ostao sam 29 kada sam upoznao tamo ljude. Nisu mi dali da idem kući. Ugostili su me neverovatni ljudi. Čak i Mongolac jedan je tamo bio koji studirao u Beogradu do 1993. Priča srpski. Proveo me kroz celu Mongoliju. Tamo naši ljudi žive, oženjeni su Mongolkama. Sada sam jako bio blizu sa Bajkala, to je jako blizu Mongolije, stalno su, kad su mogli, cimali me da dođem i stalno sam u kontaktu. Inače, ja sa svih putovanja sam sa 99,9% ljudi u kontaktu u svim zemljama. Da, zaista napravili ste lijepa prijateljstva. Ali rekli ste u jednom trenutku kada ste bili na Bajkalskom jezeru, da ste isključili telefon i ste gledali aplikacije. Kako ste se javljali svojim prijateljima, rodbini? Pretpostavljam da ljudi brinu za vas. Pa objavljivali smo na društvenim mrežama. Prijatelju sam slao podatke gde se nalazim, slao slike, a kući sam se javljao iz roaminga. Išao je SMS kada je moglo, ali zadnjih 8 dana nije moglo nikako da ne brinu. Onda sam, supruzi sam rekao, nekoliko dana neću biti u dometu, ali nisam znao da baš 8 dana neću biti. A onda je ona deci, majci, sestri govorila, javio se dobro, ali ja se nisam javljao, nisam mogao nikako da se javim. Da, gotovo mjesec... I to mi je najteže... To mi je najteže palo zato što porodica je ovo trpela, najviše zbog tog nejavljanja. Najteže mi je palo kad sam dobio poruku od ćerke, stavi barem tačku u poruci da znam da se nisi smrzla. To mi je baš onako palo. I evo, gospodine Mladenoviću, pozdravite suprugu i djecu, zaista njima također veliko priznanje odajemo na strpljenju i na čekanju da se javite. Koji je sljedeći podvig i obećajte da ćete nam se javiti opet ovako kada se vratite? Pa, još sam pod ovim utisima, ali imam neke želje da biciklom da odem za Iran, za Pakistan. Volio bi da odem u Severnu Koreju da je moguće. Sutra bi krenuo za Severnu Koreju biciklom da je moguće. Mislim, Mongoliju ću posjetiti kad tad, definitivno još jedan, da. Dobro, kad se odlučite i za neke manje izazovne ture, bliže Šidu, tu je Republika Srpska, pa nam svratite i do studija. Hvala vam mnogo na ovom javljanju. Hvala i vama i pozdrav svima.